Evo, dobar dan svima. Uveden je, evo, jučer imali smo prilike gledati, dakle, bit će zapravo uveden porez na nekretnine. I ono što možemo komentirati iz današnje perspektive, pa ćemo ponuditi i naše rješenje, da sa ovim prijedlogom, kako je izneseno, dolazi do dodatne centralizacije države, dakle, kroz financije, i dodatne birokratizacije procesa. I ono što je bilo vidljivo, da ni u ovom krugu porezne reforme opet centralni proračun neće biti dotaknut i zapravo centralni proračun neće zapravo napraviti nikakav iskorak prema naprijed u smislu da se i oni žrtvuju, dakle, da oni žrtvuju financije za financiranje određenih javnih potreba. Što se tiče birokratizacije, tu je jasno da će sav taj posao koji će trebati napraviti, a on je mukotrpan, će se prebaciti na lokalne samouprave i oni će morati zapravo sve implementirati, svu papirologiju, voditi svu evidenciju, i to je zapravo posao za državu koji će odrađivati. Ono što je upit Mosta i ono što mi zapravo cijelo vrijeme zastupamo s našim politikama jest smanjenje poreza. Nas zanima zašto onda nisu išli u smanjenje poreza na dodanu vrijednost za 1%. Samim time, dakle, prije svega bi napravili isti učinak kojeg je jučer iskomunicirao ministar financija Primorac, kada je rekao da će porezni učinak smanjenja poreza na dohodak biti negdje oko 200 milijuna eura. Kada bi se smanjio porez na dodanu vrijednost za 1%, dakle, to bi bilo otprilike ista suma novca koja bi bila sa ovom mjerom. A zahvatilo bi se i bio bi puno pravedniji porez, dakle, sa samim smanjenjem PDV-a, nego ovo što je sa porezom na dohodak. Što se tiče smanjenja poreza na dohodak i cijelo ove priče, dakle, dodatno će lokalna samouprava, dakle, biti pod kontrolom centralne države. Kada vi imate smanjenje poreza na dohodak, to znači oslobađanje sredstava za potrošnju i osobnu potrošnju, na što su računali Plenković i ministar Primorac, a čim je osobna potrošnja oslobođena, dakle, taj novac će preko PDV-a opet završiti, dakle, u centralnom proračunu Republike Hrvatske. Što se tiče samih nekih poreznih implikacija na lokalnoj samoupravi, jer ovo na kraju dana je čista zapravo promjena poreza i reforma lokalne samouprave, to će iskomunicirati Petra, i na kraju ću dati još neke završne zaključke po pitanju ove porezne reforme ili takozvane porezne reforme.